Ja sam danas kad među poznije načela već ne dvije godine i sad radim znači u startup koji su oni investirali on se futbal. Kao što Mihovil rekao, znači sad ta svijeta se održava već dvije godine, bilo je preko 30 u 7 gradova i mogu reći stvarno da je ovo tu najjači odaziv. Stvarno su se, znači ekipa se potrudila, svaku čast Randino i Matija, bravo za vas. Sad da vas pitam, koliko vas je bilo sad na tehniku, znači Hrvatska, Wales, koliko je? O, ima, dobro, koliko je gledalo? Tehniku, dobro, skoro svi, ok. Znači, ja radim u startupu On se futbal, u kojoj se bavi analizom i obradom nogometnih utakmica. Začetnik projekta je bivši nogometaš. On je pozvao da takav alat treba od nogometnih fanova, skauta igrača pa do trenera i klubova. I mi obrađujemo nogometne utakmice, imamo posebno znači, desktop aplikaciju pomoću koje se obrađuju utakmice, nosi se znači, svaka akcija i svaka sekunda se analizira, nosi se u bazu i pomoću iPad i iPhone aplikacije prikazuju se ti podaci. Imamo nekoliko paketa, znači kao što sam rekao, od fanova, scouta playera pa do profesionalnih timova. Trenutno smo na break-evenu, imamo kupce iz Hrvatske, Australije, Slovenije, te nekoliko smo u statusu testirani sa nekoliko klubova iz Italije, Engleske i Njemačke. Pa ćemo vidjeti kako će se dalje razvijati. Trenutno smo fokusirani na klubove jer da to živimo, u budućnosti želimo biti fokusirani na fanove. E sad da vam pokažem malo znači aplikaciju. E ti se razvoj je trajao godinu dana, prvo je trajalo 3-4 mjeseca dok se napravila desktop aplikacija pomoću koje su se, znači, pomoću koje se obrađuju utakmice. Nakon toga se krenulo sa izradom aplikacije za iPad i iPhone. Svi koji imate iPhone i iPad, znači sad na App Store, kucate on se kompali i skinite aplikaciju. Imamo znači, tri menija, gdje možete dobiti sve podatke znači, o utakmicama, ima aplikacije znači, koje već prikazuju kad se koje utakmice igraju i redoslijed možete vidjeti znači, i skupine i sve, ali najzanimljivije je znači, obrađene utakmice. Ajmo sad vidjeti znači, statistiku za Hrvatsku Wales koju ste većina vas gledali. Kao što sam rekao, svaka sekunda i svaka akcija se unosi u bazu i svaka od svih znači, akcija je potkrijepljena video zapisom, te za nju možete vidjeti video. Evo, ovo je recimo utarci, svi utarci za Hrvatsku, a ovo je bio Wales. To znači da ste bili puno, puno bolje. Evo, znači da recimo želite vidjeti video, za svaku akciju moguće vidjeti video i plus toga na njemu recimo možete crtati sve. Molim? Pravo za to? Bravo, ovo je znači testna verzija koja nije na App Store-u i ona na App Store-u ne podržava video i nema polovih efekata. Prava za sad imamo definiran znači sa T-comom. Imamo pravo prodaje za tržište Njemačke, Srbije, Hrvatske i Slovenije, ali ta veza još nije nešto, treba znači, napraviti malo kompliciranije zbog segmentiranja znači, samo na ta tržišta. Ali to nam je koncept i moći ćemo znači, to upotrijebiti na ostalim tržištima. Također možete vidjeti znači, samo za pojedinog igrača koliko je imao udarca. Izabrati veliki, znači vrlo bitno je da se može izabrati više utakmice, znači 2-3-4 utakmice, da dobite neki trend kako koji igrač igra, kako koja momčad igra, da pronađete kritično. Iskusao se svoje.
3 igrače. Sve možete, znači, bitno feature koji sad radimo je da možete spremati videe i screenove u favorite i recimo i foldere koje napravite ćete moći dijeliti sa drugim korisnicima on-se aplikacije. Tako na primjer trener, recimo Štimac, može podijeliti aplikaciju svojim igračima koji su problemi, to su primjerno oni baš razne želje koji to žele. Jer problemi su svi igrači raštrkani po Europi, znači upravo Španjolskoj, Njemačkoj. I onda znači da može pripremiti pripremu, spremiti video recimo za pripremu protiv sljedeće utakmice kad ćemo imati protiv Srbije na proljeće. Za svakog igrača posebno i njima poslat, napraviti notes. Note se napraviti posebno, znači kako treba raditi. I on čak je rekao, znači mora da napraviti da može provjeriti da li smo napravili domaću zadaću, da se prati da li je to on otvorio, koliko je to gledao i koliko je znači to koristio. Malo je zakon. I znači to bi bilo to. Uglavnom svaka akcija, sve se analizira, sve se unosi i sve se može znači vidjeti u aplikaciji. Zatim, postao, koji je dogasio. Možete, možete. Prosto, možete sam pitaš vidjeti. Može, ajte. Bilo je dogovor da će biti na kraju, mogu sad. Može, koliko ljudi i koliko vremena se treba zauniti jednu utakmicu? Jedna utakmica se obrađuje 7 do 8 sati. Znači, ovisi od kvalitete snimke do momčadi koja igra. Recimo, ti igra Hrvatska, onda ide drže, miš manj, znaju svi igrače. Jedna osoba, da. Jer smo rekli, znači svaka akcija je sve se unosi. Znači tu nije samo da se piše dodavanje, znači piše da li je bilo dodavanje po zemlji, da li je bilo dodavanje točno, netočno. Čak imamo svoje dodavanje, on se ne dodavanje, gdje smo kad igrač super, znači dodaje loptu, ali neko tam gdje se ovaj krivo mu je prošlo, nije dobro štopao, on se piše netočno. Ali mi ne želimo staviti znači da je to netočno, tako je ovaj tam drugi, ajmo reći, krivo piše primiti loptu. I tako. Baš smo ono detaljni i vrlo subjektivni i to nema nije takvu statistiku po tom pitanju. Imaš pitanje? Nema, sad. Ja.